Može? Može samo jedna prema nama. Prvo sam rekao kao neko. Muzika koja će buduće generacije spominjati i njih više ili manje uspješno uključiti. Zgrada u kojoj se nalazimo u Pagulićevo 1, koji je 1631. godine počeo graditi dok Ivan Drašković III za siromašne učenike prve zagrebačke gimnazije, do sada je tri puta gorjela i teško je stradala u potresu 1880. nakon kojeg je obnova trajala čak 16 godina. Ovaj zadnji potres 22. ožujka 2020. opet je ostavio strašan požinjak na zgradi u čije temelje utisnuta želja za pomoć siromašnim učenicima, željenima znanja i osobnog rasta. No danas uživamo u ozdravljenju i nestanku svih potresnih požinjaka. Evo, meni je doista, baš mi je veliku čast, mi je još veće zadovoljstvo. A pozdraviti vas danas povodom svečanog otvaranja cjelovito obnovljene gimnazije Tituš Brezovački. Ovo je sad već 15. škola koja je ili cjelovito obnovljena, ili novo izgrađena, ili dograđena. Ako govorimo o potresu, onda je ovo 7. cjelovito obnovljena škola. I ovu godinu, 2023. godinu, smo počeli sa otvorenjem cjelovito obnovljene osnovne škole Petra Zrinskog, kada je završila obnova svih potresa oštećenih osnovnih škola u gradu Zagrebu, a zatvara se sa ovom današnjim otvorenjem cjelovite obnove odnosno gimnazije Tituš Brezovački, koja je, a vjerojatno, najkompleksniji projekt cjelovite obnove, kada govorimo o školama u gradu Zagrebu. Ovo je gornjogradske gimnazije, ne uzmijesno mislim neko drugo, nego baš na Gornjem Gradu, Tituš Brezovački, namjerno, zato što sam sa svog prozora tu u Trgu Svetoga Marka gledao ovaj moment kad je krov bio otvoren, kako je napredovao rad na obnovi ove povijesne gimnazije za grad Zagreb i slušao sam gradonačelnika, kaže, počeli smo godinu sa osnovnom školom Petra Zrinskog, tamo idu i sin i kćer u školu, ne bila nikakva štela da je baš ta osnovna škola obnovljena na početku godine, a ovdje sam jako klinak dolazio zahvaljujući pokojnome Eminu Topiću na natjecanje na Budokaja. Tako da mi ova škola ostala sa velikim simpatijama, pa skoro jedno 45 godina, ali dobro. To je bilo davno i simpatično, ona se nažalost napustio isto početkom ove godine. Meni je jako drago da nakon tih, ajmo recimo to tako, porođajnih muka, proces obnove i glavnog Hrvatskog grada Zagreba i Banovine, ulazi u visoko operativnu fazu i polako se stječu strukture onoga što smo svi zajedno htjeli od početka. I mislim da je ova današnja obnova i niz drugih zgrada, povijesnih zgrada, nerijetko zaštićenih kulturnih dobara, na Gornjem Gradu dokaz da smo odabrali pravi put. Samo da možemo pofotkati. Pa evo ja samo da... E tako, bravo.